Večerašnji tekst nam dolazi iz Evanđelja po Luki, poglavlje 15. Poglavlje 15. Stihovi 11 do 24. Poglavlje 15, 11 do 24. Zamolio bih vas da ustanete kad čitamo Božju riječ. Strana 94. Evanđelje po Luki, poglavlje 15, čitat ćemo stihove 11 do 15. Biblija kaže: Zatim je ispripovjedao: Neki je čovjek imao dva sina i onaj mlađi je rekao ocu: Oče, daj mi dio dobara koji mi pripada. I on im je podijelio imanje. I poslije nekoliko dana mlađi sin je sakupio sve svoje, otputovao u daleku zemlju i ondje je protratio svoje imanje živeći razvratno. I kad je sve potrošio, nastala je silna glad u onoj zemlji, te on počeo oskudjevati. I otišao je i pridružio se nekom građaninu one zemlje, a on ga je poslao na svoja polja hraniti svinje. I čeznuo je napuniti trbuh mahunama što su ih jele svinje, a nitko mu ih nije davao. A kad je došao k sebi, rekao je: Koliko najamnika moga oca ima dovoljno kruha i na pretek, a ja umirem od gladi. Ustaću, poći k svome ocu, pa mu reći: Oče, sagriješio sam protiv neba i pred tobom i nisam više dostojan zvati se tvojim sinom. Učini me kao jednog od svojih najamnika. Tada je ustao i pošao svome ocu. Ali dok je još bio daleko, njegov ga je otac ugledao i sažalio se te potrčao, pao mu oko vrata i izljubio ga. A sin mu je rekao: Oče, sagriješio sam protiv neba i pred tobom i nisam više dostojan zvati se tvojim sinom. Na to je otac rekao svojim slugama: Iznesite onaj najbolji plašt i odjenite ga i stavite mu prste na ruku i obuću na noge. I dovedite tele ugojeno i zakoljite ga, pa jedimo i veselimo se. Jer ovaj moj sin bio je mrtav i oživio. Bio je izgubljen i nađen je. I počeli su se veseliti. Amen. Amen. Oče nebeski, hvala ti na ovu predivnu priču koju si nam ispričao. Hvala ti, Isuse, za tvoju ljubav prema svakom čovjeku koji si pokazao na križu. Hvala ti da si doista umro za grijehe svakog čovjeka i želiš da svatko bude spašen. I hvala ti da želiš poučiti ljude i svoje riječi da oni koji spašeni su mogu rasti u vjeri. Molim te, Gospodine, da nas dotakneš večeras, da nam progovoriš. Molim te za mene da mi pomogneš da ispravno tumačim tvoju riječ. Molim te za one koji slušaju da prihvate tvoju riječ i provode u praksu. Molimo te za one koji nisu večeras s nama, da njih dotakneš, da tebe traže i da što prije dođu u ovu crkvu. Molim te u tvoje sveto ime, ime Isus. Amen. Izvolite sjesti. Ovo je jedna od najpoznatijih priča iz Biblije. Ovo je Isus ispričao takozvanu priču o izgubljenom sinu. Priča o izgubljenom sinu. I evo, ovoj priči ste možda i ranije čuli. I htio bih samo reći da je ona upućena i spašenima i nespašenima. Često puta koristimo ovu priču kao analogiju za one koji još nisu spašeni, da se spase, ali isto tako možemo ovdje vidjeti da se radi i o spašenim ljudima. Jer ovdje kaže na početku, znači, kaže, neki je čovjek imao dva sina. Znači, neki čovjek imao dva sina. To je kao da Bog već ima sinove svoje. Znači, oni koji su već u njegovoj obitelji. I zato vi koji ste spašeni, pažljivo slušajte. A isto tako, vi koji trebate spasenje, neka vas to potakne na spasenje. Da vidite, da se prepoznate u tome da ste još uvijek mrtvi, da trebate oživjeti.
Ali evo, mislim da je ova poruka jako dobra za nas kršćane, za nas koji smo povjerovali u Isusa, koji smo prihvatili Isusa u svoj život. I kada ti Isusa prihvatiš u svoj život, onda ti Bog ne oduzima tvoju slobodnu volju. Ti i dalje imaš svoju volju. Ti jesi njegovo vlasništvo. Ti jesi njegovo dijete. Ali Bog ti ne oduzima slobodnu volju. Bog ti ne oduzima to da imaš pravo odlučivati o svome životu. I upravo ovdje vidimo jako dobro. Jako dobro ovdje je ovaj primjer. I evo, to nas dovodi do prve točke večera, da odmah idemo na poruku. A to je da ti Bog neće uskratiti da provedeš svoju volju u svome životu. Bog ti neće uskratiti da provedeš svoju volju. Vidite što se dogodilo s ovim mlađim sinom? Rekao je, oče, daj mi dio dobara koji mi pripada. Daj mi moju baštinu. Vidite, Bog nije rekao, odnosno taj čovjek, gospodar, možemo u slici vidjeti Boga tu, nije rekao, ne dam ti, to je loše za tebe. On je rekao, dobro, ako to želiš, uzmi, idi, idi, traži, idi u svijet, idi u daleku zemlju, pa da vidiš. Interesantno. I to je ono što Bog, evo danas nama, govori. Bog te neće na ništa prisiliti. Ako ti želiš otići od Boga, možeš. Možeš. Meni je to nešto što me uvijek iznova iznenađuje kako je naš Bog velik. Kako je veličanstven, kako je dobar. Kako ništa ne radi tako da bi prisilio ljude. I ljubav je nešto na što te ne može niko prisiliti. Ljubav prema Bogu, to je ono najvažnije. Zato je prva ona Božja zapovjed. Ljubi gospodina Boga svoga, svim srcem svojim, svim dušom svojim, svim umom svojim. Amen. To da ljubiš Boga, niko te ne može prisiliti. To je tvoja odluka. To je tvoja odluka. Bog nas nije stvorio da bi ga predodredio da bi mi njega ljubili. Onda bi svi bili kao roboti, svi bi bili isti. Onda tu nema ljubavi. Ljubav je to što ostaje. Ljubav je to savršenstvo. I zato Biblija naziva Boga. Bog je ljubav. Ali ta ljubav nije nekakav osjećaj ili ideja, neki ljubav osoba. Bog je osoba, Bog je osoban. I zato je ljubav osobna. S tom ljubavlju možeš imati osobni odnos, osobno zajedništvo. Zato je naš Bog tako velik. Za razliku od onog drugog koji se pretvara u Boga, koji sve radi na silu. Prisiljava ljude, vara ih i tako dalje. Bog nije takav. Bog ti je dao slobodnu volju. I ako si kršćanin, ti dalje imaš slobodnu volju. Ti dalje moraš odlučivati. Evo pogledajte ove stihove koje generalno govore o tome da je Bog dao svakome slobodnu volju. Znači i ne samo kršćanima, nego i onima koji nisu kršćani. Da je svakom narodu dao slobodnu volju. Evo pogledajte stihove iz Djela apostolskih, poglavlje 14. Djela apostolska 14, stihovi 8 do 17. Ovo je jedan događaj koji je interesantan. Znači, poglavlje 14, 8 do 17. Biblija kaže. U Listri je sjedio neki čovjek nemoćnih nogu. Bio je hrom od utrobe svoje majke, koji nikada nije hodao. Taj je slušao kako govori Pavao, koji je upro pogled u njega i shvatio da ima vjeru da bude ozdravljen. Rekao je jakim glasom. Uspravi se na svoje noge. I on je skočio i prohodao. A kad je narod vidio što je Pavao učinio, podigli su svoj glas govoreći likaonskim jezikom. Bogovi su sišli k nama u ljudskom obličju i nazvali su Barnabu Jupiterom, a Pavla Merkurom, jer je on bio glavni govornik.
Tada je svećenik Jupitera, koji je bio ispred grada, doveo volove i vijence do vrata, te htio prinijeti žrtvu zajedno s narodom. Kad su to dočuli apostoli, Barnaba i Pavao, razderali su svoju odjeću te utrčali među narod vičući i govoreći: Gospode, gospodo, zašto to činite? I mi smo ljudi isti čežnja kao i vi. Propovjedamo vam da se od tih ispraznosti okrenete k živome Bogu koji je stvorio nebo i zemlju i more i sve što je u njima. On je u prošlim naraštajima pustio sve narode da hode svojim vlastitim putevima. Ipak nije ostavio sebe bez svjedočanstva po onome što je činio dobro te nam davao kišu s neba i plodna razdoblja puneći nam srca hranom i veseljem. Čitao sam namjerno ovaj malo duži tekst, ali poanta je u tome da on kaže da je u prošlim naraštajima pustio sve narode da hode svojim vlastitim putevima. Bog je i narodima dao da odaberu kuda će ići. Bog tebi danas daje da odabereš kuda želiš ići. Ali, pogledajte stih 17, ipak nije ostavio sebe bez svjedočanstva. Ti si kršćanin. Ako želiš ići svojim putem, Bog ti to dopušta. Ali ipak nije sebe ostavio bez svjedočanstva. Bog ti je danas dao Bibliju. I Bog želiš da ideš putem Biblije, da ideš putem njegove riječi, da slijediš Isusa. To Bog želi. Nije sebe ostavio bez svjedočanstva. I nitko od nas nema izgovora i kaže: ja nisam znao kuda moram ići. Nisam znao koji je taj put. Dok je Toma pitao Isusa: Isuse, a ko je put? Tko je put? Kakav je to put? Onda mu Isus rekao: ja sam put, istina i život. Mi znamo put. Bog nije sebe ostavio bez svjedočanstva. Nitko od nas kršćana i od svih ostalih ljudi i od svih naroda na zemlji neće imati opravdanja i reći: nismo znali. Nismo znali kud trebamo ići. Ne, znali ste, ali ste vi odabrali nešto drugo. I zato je važno što odabiremo. Zato su važne naše odluke. Naše odluke su važne. Naše odluke određuju naš život. Ono što ćeš odlučiti, to će odrediti tvoj život. Pjevali smo ovu pjesmu: odlučio sam slijediti Krista. Lijepo smo pjevali, super. A mogu li te pitati, jesi li stvarno odlučio slijediti Krista? Je li samo pjevaš to ili stvarno želiš ići za Kristom? Ja sebe moram pitati. I dokle želim ići s Kristom? Ja želim slijediti Krista dok je dobro. Ja želim ići kao Petar. Iz daleka je slijedio Isusa. Znate kad su Isusa uhitili? Kad su ga odveli k velikom svećeniku? Petar ga iz daleka slijedio. Da ne bi neko skužio da je on njegov učenik. Tri put ga je zanijekao. Da li si ti učenik takav koji iz daleka slijediš Isusa? Bojiš se ići blizu Isusu, da ne bi drugi ti se smijali, da ne bi bio izrugan, da neko ne bi rekao da si staromodan, da neko ne bi rekao, ne znam, da ti mozak najbolje ne radi, ili ne znam što. Da mahnitaš, Pavlu su rekli, mahnitaš, jer ti je veliko znanje mozgom zavrnulo. Da li želiš slijediti Isusa na daljinu ili želiš biti uz Isusa? I kad je teško, i onda kad je tvoj život u opasnosti. Petar se bojao za svoj život, ja ga razumijem. Da su oni znali da je on tako bliski njegov učenik, oni bi možda i njega uhitili, njega stavili u tamnicu. On je izdaleka pratio. Neko će sad reći: lako je tebi sad govoriti o Petru i tako dalje, da on krivo radio. Ne govorim to. Nego želim sebe pitati i svatko od vas da se pita koliko mi stvarno želimo biti bliski s Isusom. Jer Biblija kaže, tko želi biti blizak s Isusom, da će biti progonjen. Da će imati probleme i tako dalje.
Isto tako da će biti izuzetno blagoslovljen. Znači jedno i drugo. Znači, bit će nevolja, ali će utjeha uvijek biti veća. Ako izdaleka pratiš Isusa, onda možda nećeš imati toliko problema, ali nećeš imati niti toliko veliku utjehu. Nećeš imati tako veliki radost, mir i ljubav koji ti Bog daje. I zato između toga dvojega, Božja riječ nam preporuča da slijedimo Isusa blisko, da budemo u bliskom odnosu s njim. Ali evo, ovaj mlađi sin je odlučio isprobati ovaj svijet. Otići malo da vidi, da malo proživjeti život. I to ja razumijem ove mlade. Njih privlače te neke stvari, oni žele živjeti život i tako dalje. Ali pitanje je, da li će naći sreću u tome? Moraš se pitati, da li ćeš u tome naći sreću? Da li će to ostvariti tvoje želje, ideale, ne znam. I to da ti sam budeš sretan. I možda će ti u početku biti lijepo. Malo će se zabavljati, ovo mi je bilo dobro u početku dok imao novce, trošio, ništa ne radi. Ne kažem da nema tu užitka. Ima, Biblija to naziva grešno privremeno uživanje. Kaj, mislite da je Mojsiju loše bilo? Mojsij je imao sve, ali znao da je to privremeno. I sve je to odbacio i rađe odabrao trpjeti s Božjim narodom. Amen. I ovaj čovjek se dobro provodio dok nije sve potrošio. I onda dolazi glad. I obično to tako ide u duhovnom smislu. Odeš od Boga, nađeš nekakvu zabavu, nađeš nešto što te zaokupi, nađeš neku karijeru, nađeš nekakvo, ne znam, što ti je ispred Boga. I onda to jedno vrijeme malo funkcionira. I onda kad se sve to uruši, gladan si. I znaš gdje završiš? Završiš sa svinjama. Sa svinjama završiš. I znači u opasnosti smo ako odemo od Boga, odemo svojim putem, ako negiramo ono što Bog govori, u opasnosti smo da završimo sa svinjama. I često puta je to slučaj. Mene sram reći, ja sam isto završio sa svinjama u svome životu. Kad sam otišao od Boga i tražio nekakav svoj put. Ali hvala Bogu da sam došao k sebi. Da. I ako si ti možda sada negdje daleko od Boga, možda još nisi tako duboko da sa svinjama tamo jedeš, ali vrlo brzo će to doći, bolje ti da se okreneš i vratiš Bogu. Da dođeš k sebi, da razmisliš. Vidite, ovaj čovjek je mislio, taj mlađi sin, rekao je, gle, sluge moga oca, a ja sam sin. Znači, to nisu niti njegovi sinovi, sluge imaju kruha na pretek, koliko hoćeju. Znači, ne niti njegovi sinovi, zamislite, to nisu niti Božja djeca. Znači, ljudi koji se drže sluge, koji se drže Božjih pravila, imaju kruha na pretek. I to je istina. Ako se ti držiš Božjih zapovjedi, ako nisi na novo rođen, ako nisi spašen, Bog će te svejedno blagosloviti. Zato je držiš njegove zapovjedi. Zato je vjeruješ u Bibliju, istinitost Biblije, poštenje, pravednost i tako dalje. Ti ćeš imati onda kruha. Nećeš biti gladan. Naravno, nije to cilj. Cilj je da se spasiš. I te sluge će imati priliku se spasiti. Ali taj čovjek je razmišljao, taj mlađi sin, pa gle, oni imaju kruha na pretek. A ja ovdje gladujem. Umirem od gladi. Zato je dobro razmišljati. Bog nam je stvorio mozak da ga koristimo. I često puta đavo želi zarobiti naš um. Uništiti um, spaliti ti um. Samo da ne možeš razmišljati. Zašto je toliko puno narkomana, alkoholičara? Jer im đavo spali mozak, spali im način da mogu normalno razmišljati. I onda kad im uništi mozak i sve, onda ti ljudi niti ne mogu doći k sebi. I nažalost, to je cilj. Đavla da ti zarobi um. I onda te može uništiti.
I mnoge kršćane može uništiti, ne da izgube spasenje, nego ih unište da umru u svojim grijesima, da umru u tome da ništa, da rade nešto za Boga, da ih uništi, da ih uguši. Zato budimo vrlo oprezni, jer, točka 2, svatko će snositi posljedice svojih odluka, bile one loše ili dobre. Ovaj mlađi sin je snosio posljedice svoje odluke. On je otišao, napustio i na kraju ostao gladan. Znači, to je jedan princip koji vrijedi i koji vrijedi kao jedno univerzalno pravilo. Ne mora značiti da će svi u ovom svijetu iskusiti posljedice. Neki će u drugom svijetu iskusiti posljedice. Ali posljedice će svakako iskusiti. I pogledajte što kaže 1. Korinčanima, poglavlje 2, stihovi 1 i 2. 1. Korinčanima 2. 1. Korinčanima 2, stihovi 1 i 2. I ja, braćo, kad sam došao k vama, nisam došao s uzvišenom besjedom ili mudrošću objaviti vam svjedočanstvo Božje. Jer sam odlučio ne znati među vama ništa drugo osim Isusa Krista i tora zapetog. Apostol Pavao je odlučio ništa drugo ne znati osim Isusa Krista i tora zapetog. I to je najbolja odluka koju ti možeš donijeti. I onda ćeš snositi posljedice te odluke, a to će biti nešto dobro. Kada odlučiš se za dobro, onda će ti Bog dati dobro. Apostol Pavao je odlučio ne znati ništa osim Isusa Krista i tora zapetog. To je najispravnija odluka koju svaki kršćanin može donijeti. Odlučiti se za Isusa Krista. I ne znati ništa drugo osim Isusa Krista. To znači da ti Isus Krist na prvom mjestu. To znači da ti ništa drugo sa strane ne može maknuti s tog puta. To znači da ti je Isus sve u životu. To je ta odluka. I Pavao je to odlučio i znao je važnost križa. Često puta je rekao što je to značenje križa. I znao je da je samo križ je onaj koji može spasiti čovjeka. Jer je tamo na križu Isus ostvario spasenje za svakog čovjeka. Zato kaže i tora zapetog Isusa. Znači, zna važnost križa. Isus je rođen da bi umro na križu. Da bi nas otkupio od svojih grijeha. Od naših grijeha. I evo, neka svatko od nas razmišlja, dođe k sebi i neka slijedi Isusa. Ovaj mlađi sin je došao k sebi i vratio se k Bogu. Shvatio da je otišao od Boga i onda se pokajao u vezi svojih odluka i vratio se k Otcu. Evo, ovo nam samo govori da uvijek ima rješenja. Kako god daleko odeš od Boga, Bog te nije odbacio. Bog te još uvijek čeka raširenih ruku. Evo što kaže ovdje. Njegov otac, kad je čuo da se vraća, dok je još bio daleko, sažalio se te potrčao, pao mu oko vrata i izljubio ga. Taj otac je čekao svog sina. Amen. Isto tako, svi oni koji odu od Boga, Bog ih i dalje čeka. On i dalje želi da se vrate. On i dalje ih želi blagosloviti. I to je ona najveća stvar koja nas dovodi do večerašnje treće točke, a to je da ukoliko i doneseš loše odluke, uvijek se možeš pokajati i započeti novi život. Naš Bog je Bog novih početaka, ovdje smo puno puta rekli. Ako si donio neku krivu odluku, otišao od Boga, možeš se vratiti. Amen. Bog te neće odbaciti. Nije
otac rekao svome sinu kad se mu sin vratio, e, to ti treba. Znao sam ja da ćeš ti tak proći. Ajde, idi sad natrag. Nije mu niti spomenuo to. Ako neko dođe iskreno pred Boga i kaže, Bože, oprosti, sagriješio sam, Bog mu automatski oprošta. Oprašta. I brišu se, kaže, brišu se grijesi. Bog uzme gumicu, obriše sve tvoje grijehe. I nema ih više. Bog dok oprosti, on savršeno oprosti. I zato mu je Bog oprostio i evo, dao mu novi početak. I nije rekao, e, zaslužuješ sad biti moj najamnik, zaslužuješ biti moj sluga. Nije mu to rekao, rekao, sine, prihvaćam te, stavi ti prsten, obuću najbolju haljinu, odjeću i tako dalje. Tele ugojeno su zaklali da se provesele. Bog je vesel i sretan kad se mu jedan grešnik vrati. Bog te čeka, samo se trebaš vratiti njemu. Evo pogledajte još ove stihove iz 2. Korinčanima, drugo poglavlje, stihovi 15 i 16. Jer smo Bogu Kristov miomiris među onima koji se spašavaju i među onima koji propadaju. Jednima smo miris smrti za smrt, a drugima miris života za život. A tko je za ovo sposoban? Bog nas poziva da budemo biomiris njegov. Znači da širimo njegove evanđelje. Da budemo oni koji će pokazati kakav je Bog. I vidimo iz ove priče kakav je Bog. Kako je Bog dobar. Kako je Bog onaj koji jedva čeka da prihvati svakog čovjeka. Bog te čeka. Bog želi da dođeš k njemu, da se okreneš. Bog te poziva večeras. Ako nisi spašen, večeras je dan, je trenutak kada trebaš biti spašen, kada trebaš prihvatiti Isusa kao spasitelja. Isto tako ako si spašen i ako si otišao od Boga ili ako nisi dovoljno blizu Bogu, Bog te večeras poziva da mu se približiš. Ima onaj stih koji kaže, približite se Bogu i on će se približiti vama. Ako želiš da ti Bog bude blizu, ti moraš napraviti korak vjere. Ti se moraš približiti Bogu. Ovaj mlađi sin je ispravno napravio. On je odlučio vratiti se k Bogu. On je odlučio napraviti taj korak vjere. Vratiti se k Bogu i reći, Oče, oprosti, sagrešio sam protiv neba i pred tobom. Pokajanje, to je ono što je potrebno. To je ono što je potrebno i tebi i meni. Da se pokajamo pred Bogom i onda će nas Bog prihvatiti. Da mu kažemo, Bože, nismo najbolji kršćani. Još nismo onakvi kakvi bi trebali biti. Ili ako nismo spašeni, da Bogu kažemo, Bože, oprosti da smo grešnici, da još nismo prihvatili tvoje spasenje. I da ga prihvatimo. I da onda postanemo novi ljudi. I da imamo onda jedan novi početak i novi smjer. Više ne idemo s onom bujicom koji se sjevaju u propast. Nego idemo nasupred te bujice. Idemo za Isusom. Slijedimo Isusa. I evo nek nam Bog pomogne da odlučimo slijediti Krista. Da odlučimo Krista staviti na prvo mjesto u našem životu. Amen.